Malo je nervoza, ne da li će se vama svidjeti, nego da li će se Puku svidjeti, to je malo opasnije. Gospodin Ivica Jakšić-Čokrić-Puko je znao da prvi primjerak ove knjige neće doći nego 2-3 dana prije ove promocije, pa se misli, a ko će mi sad od mojih prijatelja umjetnika u zadnje dane ljetovanja pročitati više od 130 strana da bi mogao napisati smisleni neki komentar. A kaže, možda onaj štreber, profesor Jakša, njemu daš domaći zadatak, on ne zna stati dok ga ne napravi. I to samo pokazuje kako Puko zna procijeniti ljude, jer ja sam evo u zadnja 2 dana čitao ovu knjigu, kupao se u njoj, slušajući je, gledajući je, mirišući je. A ova knjiga je kao jazz kompozicija. Moram malo Šalabahter isto pogledati. I ako znate uživati u jazzu, značite uživati i u njoj, jer samo trebate pustiti da vas povede melodija, da vas iznenadi ponegdje maštovita improvizacija pijana, ponegdje teški ritam bubnjeva, a svugdje neprestano brbljanje Pukove električne gitare. A glavni motiv melodija knjige Krleža danas je naravno Krleža, ali oko tog motiva se prepliču svakojaki drugi tonovi o povijesti Hrvatske, o pražnicama, fotografske improvizacije na Krležu u kamenu isklesanom, asocijacije na povijesne, kulturne, političke i nogometne teme. Pa vam dođu do uha potpuno neočekivane fraze, kao na primjer Thompsonova bula, što zapravo zvuči skroz za nevjerovati skladno i logično. Pa onda, i tko bi drugi nego Puko u toj improvizaciji znao dati smisla rečenici halo Pink, imam 1000 hrvatskih otoka, cijena prava sitnica. Ili dati smisla frazi hrvatsko proljeće je, diže mi se prije mene. Ima takvih asocijacija koje neće svi razumjeti jednostavno zato što nisu čitali Alan Forda ili slušali Gegu, ali ima isto tako drugih dijelova koji će drugi uživati i razumjeti ako ja ne razumijem. To je tako kod Puka. I na kraju da reći samo par riječi općenito o Ivici, da se posjetimo samo dijela što je on napravio svih ovih godina. Mi svi ponekad mislimo da bi, šta bi mogli napraviti da ovaj naš bol učinimo boljim, a eto Čokrić bol čini boljim neprestano već godinama pa i dekadama. Daje mu dušu i ljudskost, a ovom knjigom proširuje te dimenzije na Krležu i na Hrvatsku. Jakšić je Bolu pružio zimsku dušu sa skoro 40 karnevala, likovno obogatio Bol i Hrvatsku sa mnogobrojnim izložbama, podigao političku svjesnost sa umjetničkim akcijama, animirao druge bolske entuzijaste sa osnivanjem šešura i pisanjem i režiranjem predstava. Darovao nam je pisanu riječ sa raznim knjigama, od kojih i večeras ovdje možete naći, ovdje treba malo marketinga na zahtjev sponzora, možete naći čuvanu Marsaduru, zlatni kalendar na spomen premještanja plaže Zlatni rat izvan dometa birokratskih struktura i knjigu Crvenu torbu koja skita Venecijom. I Puko je ponekad dobio i zaslužena priznanja. Prva nagrada na 3. salonu sakralne umjetnosti, nagrada za spomenik hrvatskim braniteljima i vrlo važno priznanje, najstariji igrač lige malog nogometa općine Bol. Bravo, bravo. I ako ste ih vidjeli, kako možete zaboraviti slike sveci iz 1993. godine, figure All the Tennis iz 1998. modele brodova kruzeri iz 2007. i Roza Party iz svih ovih godina. Guin Rode tenis repere, ribare aboričine iz Cimerfraja i sve drage bračke likove iz Marsadure. Morate stranicu opet. A i ove godine opet, kako nas je već navikao i razmazio, Ivica izuzetno produktivan sa knjigom Krleža danas i to knjigom inspiriranom predstavom 2011. Hrvatska odiseja u svemiru. I neka tako samo i nastavi i neka mu svi mi pomognemo da ima i za to uvjete da nam obogaćuje u materijalnu ovozemaljsku stvarnost sa svojim duhovnim i vanzemaljskim aktivnostima. Pa uživajmo ovu večer u čast našeg prijatelja. Hvala. Hvala Jakša. A
sad ćete čuti opet dalmatinsku glazbu, dalmatinska glazba Dalmatino Dalmacija i pjesmu Ribari u ovom